Dobro večer. Dobrodošao ti i dobrodošli svi koji nas pratite preko Facebooka. Danas nastavljamo s temom od prošlog četvrtka u potrazi za izgubljenim svijetom u nama. I ovaj serijal predavanja se zapravo temelji na šestom poglavlju Bhagavad Gita i također na Preopadinim objašnjenjima prakse bhakti joge. Zadnji put smo diskutirali objašnjavajući neki početak šestog poglavlja Bhagavad Gita i govorili smo o tome koja je zapravo moć uma i koja je funkcija uma. I diskutirali smo u kontekstu onog što je objašnjeno u ovom poglavlju koje se naziva Dhyana yoga ili yoga meditacija. I također u nekim drugim dijelovima Bhagavad Gita koji se bave baš temom usredotočenosti uma. Naime, u devetom poglavlju, na kraju devetog poglavlja Bhagavad Gita i također negdje pred kraj 18. poglavlja Bhagavad Gita, Krišna navodi dva puta isti stih, to je jedini stih koji se ponavlja dva puta u Giti. Man manama navaba bhakto i uvijek i kaže ovako, uvijek misli na mene. I taj zaključak da je zapravo usredotočiti um na božansko, na duhovno, zapravo najvažniji aspekt, možemo reći, duhovne prakse, se ponavlja kroz cijelu Bhagavad Gitu. I pročitao bih nekoliko tekstova i onda nastavio zapravo s diskusijom o toj temi. Dakle, zadnji tekst koji smo zadnji put pročitali jest sedmi tekst šestog poglavlja. Onaj tko je vladao umom, već je dostigao na dušu jer je stekao mir. Takav čovjek ne pravi razliku između sreće, nesreće, topline, hladnoće, časti i nečasti. Kaže se da je osoba utemeljena u samospoznaji kada je zahvaljujući znanju i spoznaji potpuno zadovoljna. Takva se osoba naziva jogijem ili mistikom. Utemeljena je u transcendenciji i samovladana. Sve što vidi, bio to šljunak, kamenje ili zlato, vidi jednakim očima. Smatra se da je osoba još naprednija kada na svakog, na iskrene dobronamjernike, dobročinitelje pune ljubavi, posrednike, nepristrane, pa čak i zavidne, prijatelje, neprijatelje, pobožne i griješne, gleda jednakim očima. Transcendentalist treba uvijek zaokupiti svoj um, tijelo i jastvo odnosom sa Svevišnjim. Dakle, to su sljedeći tekstovi šestog poglavlja Bhagavad Gita. I za osobe koja možda, pa čak i za one koji redovno studiraju ove teme, nerijetko se događa da propustimo zapravo značenje ovih tekstova i njihovu važnost, vrijednost ili kako god to reći. Zapravo kroz cijelo ovo poglavlje je Arjuna stjecao znanje o mističnoj jogi kao načinu usredotočenosti ovladavanjem umom i osjetilima. Međutim, Prabhupada objašnjava da suština bhakti joge zapravo leži u tome da nam te aktivnosti postanu skroz prirodne bez da moramo nužno ulagati napor u ovladavanje umom i osjetilima. U konačnici Arjuna i zaključuje u jednom od tekstova da je zapravo puno teže ovladati osjetilima i umom kao centralnim osjetilom, nego obuzdati vjetar. Vjetar nije moguće obuzdati, a ovo je još teže. I sad, zadnji put smo više govorili o tome kako funkcionira zapravo um, kako se pohranjuju određene impresije kao iskustva i kako svaki sljedeći put kada naša osjetila dolaze u dodir sa predmetima osjetila, ponovo se aktivira taj procesor prijašnjih iskustava. I također smo pričali o tome koliko je snažan utjecaj
odlika materijalne prirode na našu svjesnost, dakle čisto živo biće, čisto koje je skroz duhovno, u dodiru s materijom, prihvaćajući tijelo kao identitet, zapravo dolazi pod snažan utjecaj Daivi Prakriti. Daivi Prakriti je termin koji se odnosi na božansku moć materijalne energije, zbog koje sve što nas okružuje se doima jako stvarno i istinito i zbog koje različita iskustva doživljavamo jako dramatično vrlo često. I rekli smo da postoje ti pozitivni i negativni utisci u umu i da to ovisi o tome koliko smo izloženi određenim odlikama materne prirode. Sad, cijeli proces duhovne prakse, koja se naziva sadana ili duhovnih vježbi, se sastoji u dva aspekta. Dakle, da bismo mogli uopće usredotočiti um i ovladati umom, jako važno je da njegujemo satvu ili vrlinu. Zato što je to najprirodnije stanje za um. Um zapravo nastaje iz odlike vrline. Istoga je to najoptimalnije stanje funkcioniranja uma. I jedan dio duhovnih vježbi se sastoji u njegovanju onih aspekata koje se nazivaju jama i nijama, točnije u njegovanju određenih kvaliteta koje su zapravo kvalitete znanja, odnosno vrline, možemo to tako reći. I također dio duhovne prakse ili duhovnih vježbi se temelji na reguliranju osnovnih navika života, jedenja, spavanja, branja, razmnožavanja, na način da ih provodimo u vrlini. Dakle, da spavamo u vrlini, da se hranimo u vrlini, da se branimo u vrlini i da se razmnožavamo u vrlini. Dakle, to su osnovne značajke života, možemo to tako reći. I kada ih uspijemo regulirati na način da ih živimo u vrlini, točno je da u čim većoj mjeri zapravo organiziramo svoj život da budemo u dodiru sa odlikom vrline, tim postaje puno lakše usredotočiti um na duhovne teme. A drugi aspekt duhovne sadane se sastoji od aktivnosti koje su zapravo namijenjene na početku učenju djelovanja za zadovoljstvo vrhovne osobe, to se zove Purushottama yoga, a s vremenom da to postane naše redovno iskustvo, naša redovna praksa. Što to znači? To znači da umom, tijelom, ili zapravo suptilnija forma su riječi, umom, riječima i tijelom djelujemo za zadovoljstvo vrhovne osobe. U subotu sam pričao o toj temi u Dharma Vedi Yoga studiju, ne o toj temi, ne, već o temi yoga duhovno buđenje i postoji taj termin Tamasoma Jyotirgamaya, što znači izađemo iz tame na svjetlo. Tama predstavlja neznanje, svjetlo predstavlja znanje. I Prabhupada vrlo lijepo objašnjava da mistična yoga sugerira da to učinimo ogromnim ulaganjem napora ovladavanjem osjetilima, što je vrlo zahtjevno. I upravo iz tog razloga u ovom poglavlju Krišna to i opisuje zahtjevnost tog procesa kako bi objasnio Arjuni da je to gotovo nemoguće za prosječnog čovjeka. Čak onog vremena i za Arjunu koji je zapravo educiran i treniran u toj kulturi. U kulturi njegovanja znanja, u kulturi askeze i tako dalje. Čak i za njega je to bio gotovo nemoguća misija. I s druge strane, Krišna sugerira taj prirodniji put bhakti joge i upravo to Prabhupada komentira objašnjavajući termin Tamasoma Jyotirgamaya, što znači da izaći na svjetlo se može jednostavnim procesom ili jednostavnom metodom djelovanja za zadovoljstvo božanske osobe. Zamislite to. Znači, imamo situaciju gdje ulažemo napor,
ogroman napor. Dakle, cijelo šesto poglavlje je opis, poglavlje Bhagavad Gita je opis mističnog procesa Ashtanga joge, koji se sastoji od onih osam koraka. Yama, niyama, asana, pranayama, pratyahara, dharana, dhyana, samadhi. Nešto sam propustio. Yama, niyama, asana, pranayama, pratyahara, dharana, dhyana, samadhi. Dakle, cijeli proces se zapravo sastoji istovremeno u njegovanju znanja intelektualnim putem, naravno slušanjem od učitelja i također ulaganjem velikog napora u yoga praksu, čija preliminarna razina je zapravo yama niyama, asana pranayama, pa čak i pratyahara, koje nas dovode tek do viših razina, fokus, meditacija i samadhi, odnosno trans. I taj proces manje više ovisi o našem ulaganju napora. Dok kada naučimo jednako tako od učitelja bhakti joge koji živi život djelovanja za zadovoljstvo božanske osobe, kada naučimo kako djelovati, onda zapravo ne samo da su naše misli prirodno usredotočene na Boga, već sve što činimo postaje akt djelovanja za zadovoljstvo Boga. I u tom kontekstu je ta metoda puno, puno jednostavnija. Nažalost, u prezentaciji te metode mi se najčešće fokusiramo također na onaj izvenski aspekt bhakti yoga prakse, koji uključuje i niz pravila i propisa čija glavna funkcija je da nas drže u vrlini. I onda nam fokus bude zapravo njegovanje vrline, a ne njegovanje transcendencije. Da, naravno, jako teško je doći do vrline bez, do transcendencije bez vrline, ali ovdje se radi zapravo o paralelnom procesu. Znači, nije da prvo jedan pa onda drugi, nego radi se o tome da paralelno prakticiramo proces i njegovanja vrline i proces učenja i djelovanja za zadovoljstvo Boga. I to možemo zapravo analizirati iz perspektive iskustava praktično ono, najvećih početnika na putu bhakti joge, gdje možete doživjeti iskustvo narastajuće sreće koja se naziva ananda, bez da imate bilo kako prethodno znanje i informaciju. Jednostavno se nađete u situaciji, recimo, gdje je moćan kirtan, što je zapravo duhovna praksa slavljenja božanske osobe kroz glazbeno-vokalni izričaj. I čak i ako ništa ne znate, možete doživjeti to nadahnjujuće iskustvo. Ili na nekom festivalu gdje možete slušati o transcendentalnim djelatnostima božanske osobe, Krišna, i biti nadahnuti ono istog časa, biti dirnuti u srcu istog časa ili duši, kako god želite. Što znači da bhakti ili to iskustvo unutarnjeg svijeta duhovne realnosti nije nužno, odnosno ni uopće ovisno o bilo čemu izvenskom. Stoga kad govorimo o duhovnim vježbama njegovanja vrline, za praktikanta bhakti joge čak i te aktivnosti postoje aktivnosti bhakti. One nisu puka askeza koja je namijenjena ovladavanju umom i osjetilima i uzdizanju svjesnosti do vrline, već vrlo brzo čak i te aktivnosti postoje aktivnosti bhakti. Zašto? Zato što osoba koja ih pravno nauči prakticirati, ona shvaća da su te aktivnosti namijenjene lakšem služenju božanske osobe, odnosno da su namijenjene tome da nam olakšaju aktivnosti djelovanja za zadovoljstvo Boga. Što znači da takve aktivnosti su preporučene rano ustajanje. Krišna kaže u ovom poglavlju da jogi ne spava ni previše, niti premalo, ne jede niti previše, niti premalo. I da ono što je noć za svjetovnu osobu je dan za samospoznatu osobu i obrnuto. Znači, neki ljudi se bude u polnoći i kreću u život,
a duhovné osoby ustaju 3-4 ujutro i započinju svoju duhovnu praksu. I u vrijeme kada su oni već davno završili sa svojom duhovnom praksom i krenuli u dan, radi se dnevne dužnosti i aktivnosti koje obavljamo tokom dana, materijalistička osoba se možda tek budi, 10-11 dolaze k sebi tokom dana. Dakle, to su neki od primjera. Što to znači? Zapravo, taj unutarnji svijet u potrazi za izgubljenim svijetom duhovne realnosti naših živih bića u nama je dostupan vrlo jednostavnom metodom sjećanja na Boga, sjećanja na Krišnu. U načelu, aktivnosti reguliranja uobičajenih aktivnosti života, dakle u vrlini, nam samo olakšavaju taj proces i čine ga još prirodnijim. Ali najvažniji proces je zapravo slušati o duhovnim djelatnostima božanske osobe. Stoga, kada govorimo o stjecanju duhovnog znanja, to ponavljamo često, znači jedan aspekt njegovanja duhovnog znanja je spoznaja sebe kao duhovnog bića, a to znači da spoznajemo i sebe kao djelića božanske cjeline i spoznaja da je najprirodnije stanje ili najprirodniji način djelovanja za duhovno biće da djeluje u harmoniji s božanskom osobom. Točnije, da djeluje za zadovoljstvo božanske osobe. Djelovanje za zadovoljstvo božanske osobe znači zapravo da se stavljamo pod okrilje unutarnje moći Boga, koja se naziva Antaranga Shakti, i postajemo opunomoćeni mogućnošću ili sposobnošću razmjene. Na materijalnoj razini svjesnosti mi uvijek osjećamo da nam nešto nedostaje. Zašto? Zato što neograničena potreba za zadovoljstvom nas, živog bića, postaje prekrivena materijalnim koncepcijama i onda je pokušavamo ostvariti kroz osjetilnu ugodu. To sam već objasnio 100 puta, ali je jako važno da nam sjedne to. Dakle, potreba za osjetilnom ugodom nikad ne može zadovoljiti neutaživu žeđ živog bića za zadovoljstvom koje dolazi od razmjene ljubavi sa božanskom osobom. Dakle, to se ne može dogoditi nikad. I u tom kontekstu mi smo stalno u nestašici, stalno nam nedostaje nešto. Čim živo biće zapravo počne djelovati pod utjecajem unutarnje moći zadovoljstva Boga, a to znači da prepoznaje da je najprirodnije stanje zapravo djelovati iz ljubavi prema Bogu, tada postaje potpuno zadovoljno i ispunjeno, jer postaje oplemenjeno božanskom moći ljubavi, koja je neograničena. Često čujemo taj termin da je Bog ljubav. Bog je otjelovljena ljubav, ali što to znači? To znači da se zapravo događa razmjena između dvije osobe. Dakle, ljubav nije koncept, već je aktivno sudjelovanje u pružanju ljubavi i zadovoljstva voljenoj osobi. Što to znači? To znači da kada počnemo djelovati za zadovoljstvo Boga, to znači da smo napustili sebični materijalni koncept sebe kao materijalne osobe, već smo osvijestili sebe kao duhovno biće za koje je najprirodnije stanje djelovanje za zadovoljstvo Boga. I tada prirodno možemo zapravo primiti neograničene darove božanske ljubavi. To je ta zapravo razmjena koja se događa na čistoj duhovnoj razini. Dakle, Bog razmjenjuje s nama od uvijek i za uvijek. Ali dogod smo fokusirani na svoj materijalni identitet, socijalni identitet, identitet tijela koji je prolazan, mi zapravo propuštamo mogućnost istinske razmjene s Bogom. I kada naučimo djelovati za zadovoljstvo Boga, tada taj unutarnji svijet postaje potpuno dostupan i otvoren. To je jako lijepo objašnjeno pred kraj 6. poglavlja. Dakle,
Krišna kaže, jogi koji je svoj um usredotočio na mene, dostiže najviše savršenstvo transcendentalne sreće. Sorry. Na koji način to funkcionira? Nadišavši gunu strasti, spoznaje da je kvalitetno istovjetan sa svevišnjim, odnosno sa mnom, Krišna kaže. I tako se oslobađa svih posljedica prošle djelatnosti. Dakle, u pokušaju da osiguramo to zadovoljstvo kroz medije osjetilne ugode, mi smo u načelu zarobljeni u uvjetovanom životu uzročno-posljedičnog djelovanja. Jer svaka aktivnost na materijalnoj razini svjesnosti stvara određenu posljedicu. Svaka aktivnost koja je namijenjena za zadovoljstvo Boga ne stvara posljedicu. Kad kažemo djelovati za nečije zadovoljstvo, onda to znači da mora biti prisutna ljubav. Dakle, ne možemo djelovati za nečije zadovoljstvo na razini ljutnje, zavisti, ljubomore, sebičnosti i tako dalje, straha. Dakle, kada djelovati za nečije zadovoljstvo je moguće ako djelujemo u ljubavi. To je izuzetno važna poanta. I kroz cijeli proces zapravo njegovanja istovremeno odlika vrline i slušanja o duhovnim transcendentalnim aktivnostima Svevišnje Božanske osobe, naša izvorna duhovna priroda postaje oživljena. Jer ponajprije zato što se slušajući o Božanskoj osobi družimo s Božanskom osobom. I stoga naše prirodne duhovne kvalitete postaju oživljene. I u tom kontekstu taj unutarnji svijet, izgubljeni unutarnji svijet postaje zapravo prava realnost živog bića. Dakle, spoznamo da smo kvalitetno istovjetni sa svevišnjim i tako se oslobađamo svih posljedica prošle djela. Tako se samovladani jogi, neprekidno slijedeći proces joge, oslobađa svih materijalnih nečistoća i dostiže najvišu razinu savršene sreće u transcendentalnom služenju gospodina s ljubavlju. Ovdje je rečeno da se oslobađa svih materijalnih nečistoća. Materijalne nečistoće su zapravo definirane kao šest neprijatelja uma. Požuda, pohlepa, zavist, srdžba, iluzija i ludilo. To su šest glavnih neprijatelja živog bića. I to su, možemo ih nazvati, nečistoće srca živog bića. I one su prirodni rezultat prihvaćanja tijela kao identiteta i onog modusa operandi koji sam rekao da sreću pokušavamo pronaći u osjetilnoj ugodi i samim tim onda vidimo uvijek da nam nešto nedostaje, uvijek vidimo konkurenciju oko sebe i potencijalne zapreke ili potencijalne ometače našeg pokušaja da budemo sretni. Međutim, duhovna razina svjesnosti nam omogućava da vidimo sva živa bića na istoj razini i omogućava nam da spoznamo da za razliku od nas, običnih živih bića, božanska osoba ili Bog ili Krišna ima moć razmjenjivati istovremeno sa neograničenim brojem živih bića, bez da se iko osjeća uskraćeno. To je izuzetno važno. I sad, koji su zapravo simptomi tog unutarnjeg svijeta koji smo oživjeli? Postoji nešto što se naziva transcendentalna meditacija, gdje zapravo osoba u duhovnoj svjesnosti može biti uronjena u meditaciju na duhovnu realnost Goloka Vrindavane. To znači raznolikost prekrasnih duhovnih razmjena ljubavi između Boga i njegovih vječnih pratilaca. A ista ta duhovna svjesnost nas oplemenjuje sposobnošću da djelujemo na određeni način u ovoj realnosti, dok god se nalazimo i u fizičkom tijelu. I simptomi takve svjesnosti su sljedeći. Pravima jogi vidi u svim bićima i sva bića vidi u meni. Samospoznata duša svuda vidi mene, istog svevišnjeg gospodina. Onaj tko svuda vidi mene i sve vidi u meni,
Nikada se ne odvaja od mene, niti se ja ikada odvajam od njega. Vizija jogija, svjesno Krišne, savršena je, jer vidi da je Krišna, da se Krišna svevišnji nalazi u srcu svih živih bića kao na duša Paramatva, Išvara Sarva Butanam, Hrida Šarđuna Tištati. Gospodin u obliku Paramatma prebiva i u srcu psa i u srcu Brahmane, učenog duhovnjaka. Savršeni jogi zna da je gospodin vječno transcendentalan i da ne podliježe materijalnom utjecaju. Kada je prisutan u psu ili u Brahmani, to je, dakle, on ne postaje Krišna kao nad duša kada je prisutan u srcu psa, čovjeka, slona ili bilo kojeg živog bića, on ne postaje uvjetovan tim tijelom na način na koji živo biće, atma, biva uvjetovano tim tijelom. Uvijek zadržava svoju transcendentalnu poziciju. To je gospodinova vrhunska nepristranost. Osobna duša također prebiva u srcu, ali nije prisutna u svim srcima. To je razlika između osobne duše i nadduše. Onaj tko ne slijedi pravilno proces joge ne može to jasno vidjeti. Osoba svjesna Krišne može vidjeti Krišnu i u srcu vjernika i u srcu nevjernika. To je potvrđeno u smritiju. Gospodin je izvor svih bića i zato se uspoređuje s majkom i održavateljem. Kao što majka nije pristrana ni prema jednom od svoje djece, vrhovni otac ili majka nije pristran ni prema jednom od živih bića. Zato se nad duša uvijek nalazi u svakom živom biću. S druge strane, svako biće počiva u gospodinoj energiji, kao što će biti objašnjeno u 7. poglavlju. Gospodin ima dvije temeljne energije, duhovnu višu i materijalnu nižu. Premda je živo biće dio više energije, uvjetovano je nižom energijom, ono uvijek počiva u gospodinoj energiji. Svako biće, svako živo biće počiva u njemu na ovaj ili onaj način. Dakle, jogi vidi sve jednakim očima jer vidi da sva bića, iako se nalaze u različitim stanjima, zbog posljedica plodonosne djelatnosti, u svim okolnostima ostaju zapravo, krivi naslov, naglasak. Jogi vidi sve jednakim očima jer vidi da sva živa bića, iako se nalaze u različitim stanjima zbog posljedica plodonosne djelatnosti, u svim okolnostima zapravo ostaju Božje sluge. Znači, zbog različitih materijalnih djelatnosti može se doimati da smo uvjetovani na ovaj ili onaj način, ali to ne mijenja činjenicu da smo mi zapravo vječni djelić Boga i da smo njegov vječni sluga. U ljubavi, možemo to tako reći. Kada je utemeljen u materijalnoj energiji, živo biće služi materijalno osjetilo, a kada je utemeljeno u duhovnoj energiji, izravno djeluje za zadovoljstvo svevišnjeg gospodina. U svakom slučaju, živo je biće Božji sluga. Osoba svjesna Krišne posjeduje savršenu viziju jednakosti. I sljedeći tekst, onaj tko svuda vidi mene i sve vidi u meni, nikada se ne odvaja od mene, niti se ja ikada odvajam od njega. Osoba svjesna Krišne vidi gospodina Krišnu svuda i sve vidi u Krišni. Ona može naizgled vidjeti sve odvojene pojavnosti materijalne prirode, ali u svim okolnostima svjesna je Krišne, znajući da je sve očitovanje Krišne energije. Ništa ne može postojati bez Krišne. Krišna je gospodar svega. To je temeljno načelo svjesnosti Krišne. Svjesnost Krišne je stanje razvijene ljubavi prema Krišni. Razina transcendentalna čak i prema materijalnom oslobođenju. U tom stadiju svjesnosti Krišne, transcendentalnom prema samospoznaji, Krišna postaje sve za baktu koji potpuno obuzet ljubavlju prema Krišni postaje sjedinjen s Krišnom. Između gospodina i bakte tada vlada blizak odnos. U tom stadiju živo biće nikada ne može biti uništeno, niti božanska osoba ikada nestaje s pogleda bakte. Stapanje s Krišnom duhovno je uništenje. Bakta se ne izlaže toj opasnosti. U Brahma Samhiti je rečeno, prema Anđana Čudita Bhakti Viloča Nena i tako dalje, obožavam prvobitnog gospodina Govindu kojeg bakte očiju premazanih pomoću ljubavi uvijek vide u njegovom vječnom obliku Šamasundare prisutnom u srcu bakte. U tom stadiju gospodin Krišna nikada ne nestaje s pogleda bakte. Isto to vrijedi i za jogija koji u srcu vidi gospodina kao paramatmu. Takav jogi postaje čisti bakta i ne može podnijeti niti trenutak svog života ako u sebi ne može vidjeti gospodina. Takav jogi koji obožava i služi nad dušu znajući da smo nad duša ja jedno, uvijek ostaje u meni u svim okolnostima. Savršen je jogi onaj tko u usporedbi sa vlastitim jastvom vidi pravu jednakost svih bića u njihovoj sreći i nesreći, o Arjuna.
Osoba svjesna Krišne savršen je jogi. Zahvaljujući osobnom iskustvu Krišne prisutnosti, to sam ja dodao, Krišne prisutnosti, svjesna je svačije sreće i nesreće. Živo je biće nesretno zato što je zaboravilo svoj odnos s Bogom. Uzrok je sreće spoznaja da je Krišna vrhovni uživatelj svih djelatnosti ljudskog bića, vlasnik svih zemalja i planeta i najiskreniji prijatelj i dobronamjernik svih živih bića. Savršeni jogi zna da živo biće uvjetovano u gunama materijalne prirode biva podvrgnuto trostrukim materijalnim bijedama, dakle bijedama koje dolaze od uma i tijela, od drugih živih bića i od prirodnih nepogoda, zato što je zaboravilo svoj odnos s Krišnom. Osoba svjesna Krišne sretna je i zato svuda pokušava proširiti znanje o Krišni. Budući da savršeni jogi pokušava upoznati sve ljude s važnošću prihvaćanja svjesnosti Krišne, također je najbolji filantrop na svijetu i gospodinov najdraži sluga. Bhagavad Gita 18.69. Drugim riječima, gospodinov bhakta uvijek vodi brigu o blagostanju svih živih bića i zato je pravi prijatelj svakoga. Najbolji je jogi, zato što ne želi dostići savršenstvo u jogi radi vlastite dobrobiti, već se trudi da pomogne drugima. Ne zavidi drugim živim bićima i to je razlika između gospodinova čistog bhakte i jogija koji se brine samo za vlastiti napredak. Jogi koji se povukao na osamu kako bi savršeno meditirao, ne mora biti tako savršen kao bhakta koji ulaže svoj napor u pokušaju da svakog čovjeka uputi u svjesnost Krišne. Ovo je jako relevantno upravo u Arđuninom kontekstu. Dakle, Krišna mu je ovdje objasnio cijeli proces mistične joge, kako bi mu objasnio koliko je to zahtjevno i koliko je to može biti zapravo sebično. I u konačnici će Arđuna zaključiti da je viša razina duhovne probuđenosti i svjesnosti i dostizanja savršenstva mistične joge djelovati u svijetu za zadovoljstvo Boga, nego se povući na osamu radi vlastite dobrobiti i vlastitog zadovoljstva. U Arđunovom slučaju je to vrlo radikalno, što znači da će on za zadovoljstvo Boga sudjelovati u ratu. Naravno, uvijek ponavljam to, ovo ne znači da Bhagavad Gita podržava i ohrabruje takozvani džihad ili bilo koji takozvani sveti rat. A ovdje se radi skroz o drugoj priči. Prvo, ovdje su suočeni isključivo ratnici, dvije grupe, jedna predstavlja sebičnu želju za pokušajem iskorištavanja pozicije moći, dok druga predstavlja, Arđunina strana predstavlja sile svjetla, točnije one lidere vođe koji poziciju moći žele koristiti jedino isključivo za služenje drugih živih bića, za njihovu dobrobit, na način koji je objašnjen ovdje. Isključivo za njihovu dobrobit, ne za bilo koju vrstu svoje vlastite sebične dobrobiti i prosperiteta. I to je ono što ih čini savršenim jogima. Dakle, u Arđuninom slučaju viša razina samospoznaje ili duhovnog prosvjetljenja je djelovati kao ratnik, nego se povući na osamu i prakticirati mističnu jogu. I zato sam već rekao da kada osoba nauči djelovati za zadovoljstvo osjetila božanske osobe, ili kada nauči djelovati iz ljubavi prema Bogu, tada sve što čini postaje akt mistične joge i sve što čini zapravo je poveznica sa tim unutarnjim svijetom u nama, kao što je bilo ovdje objašnjeno. Dakle, taj unutarnji svijet u nama je duboka povezanost s Bogom u ljubavi, s Krišnom u ljubavi. I to je najveći doprinos zapravo čovječanstvu, duhovne tradicije bhakti, možemo to tako reći. Jer ljubav je ono što nam je potrebno i u nedostatku te ljubavi mi ju pokušavamo kompenzirati na sve moguće načine koje nekad mogu biti toliko pervertni i suludi da zapravo nerijetko ili najčešće eksploatiramo jedni druge, eksploatiramo druga živa bića, eksploatiramo resurse materijalne energije koje su zapravo također božanska energija. Kada smo duhovno probuđeni, onda svo naše djelovanje je zapravo akt ljubavnog služenja, što znači da sve uključujemo u službu za Boga.
i nema više eksploatiranja. To znači zapravo najviša razina osviještenosti, možemo to tako reći. Dakle, taj unutarnji svijet se očituje na dva načina za praktikanta Bhakti joge. Jedna je njegova intimna unutarnja meditacija kojom se povezuje zapravo vrlo intimno s Bogom u meditaciji na duhovne aktivnosti ili zabave duhovnog svijeta. A drugi oblik tog povezivanja sa izgubljenim svijetom u nama je zapravo djelovanje na van, dakle djelovanje u ovom svijetu kroz medij tijela u kojem se nalazimo, ali na način da djelujemo kao instrument ljubavi Boga. Mnogi od vas ne znate Ivana Arvana, on je ovdje sa mnom i danas sam ga zamolio da napravi jedan akt nesebičnosti koji je zapravo bio dodijeljen meni, ali nažalost zbog drugih obaveza koje nisam mogao odložiti, zamolio sam njega i ispalo je tako da je on bio slobodan i učinio je to zapravo divno djelo služenja drugog živog bića koje samo ne može to učiniti za sebe. Radi se o zapravo službi za Natarađog oca kojeg je trebalo voziti, stari gospodin invalid kojeg je trebalo voziti u polikliniku u Nemetovoj na različite vrste pretraga i tako dalje. I ta spremnost da učinimo takav akt je zapravo upravo taj akt djelovanja kao instrument božanske ljubavi. I to je izuzetno važno. Kao što sam već rekao, u nedostatku povezanosti s Bogom, mi tu potrebu za ljubavlju, za zadovoljstvom, za anandom pokušavamo ostvariti kroz različite vrste aktivnosti koje stvaraju nama komfornu situaciju, ugodnu situaciju. I koliko god se trudili, prije svega ne možemo osigurati to zadovoljstvo, trajno narastajuće zadovoljstvo. Drugo, uvijek se sjećamo da nam nešto nedostaje, fali i da nam nešto ometa taj naš pokušaj. U slučaju kada pokušavamo djelovati kao instrument ljubavi, nesebične ljubavi, sam pristanak i djelovanje i konačni ishod su svi zapravo oplemenjeni tom duhovnom energijom koja se naziva Kripa Šakti ili Božanska milost. I ona nas dodatno oplemenjuje punomoćnom sposobnošću da djelujemo nesebično u ovom svijetu. I također, takvo djelovanje nas dovodi u situaciju da nam se razotkriva i ta unutarnja realnost vječnih duhovnih zabava božanske osobe. Zabave su razmjene, fascinantne razmjene nježnosti i ljubavi između Boga i njegovih slugu u različitim vrstama odnosa koje živo biće ima s Bogom. Zadnji put sam spominjao da postoje različite metode. Neke od tih metoda su mehanički put joge i mehaničko ulaganje napora da kontroliramo um i osjetila, ali najmoćnija metoda je zapravo izlaganje slušanju o duhovnim aktivnostima božanske osobe koje nas zapravo transformiraju i na neki način bude našu uspavanu duhovnu prirodu. I to je najdjelotvornija ili najmoćnija metoda. Stoga je mantra meditacija, poglavito mantra meditacija kroz meditaciju na Gayatri mantre i jednako ta, a ponajprije na Hare Krishna Maha mantru gdje izgovaramo, recitiramo Hare Krishna mantru i istovremeno slušajući o Krišni osještavamo da je Hare Krishna Maha mantra sjeme duhovne realnosti tog unutarnjeg svijeta o kojem pričamo. Bhaktivinoda Thakur, veliki učitelj Bhakti tradicije, objašnjava da je taj proces mantra meditacije poput zalijevanja biljke bhakti, puzavice predanosti, puzavice predane ljubavi, odane ljubavi. I što više zapravo zalijevamo tu biljku predanosti, koja je simbolična u našem srcu, tim više
ta biljka raste i probija omotače materijalne kreacije i dolazi do duhovne realnosti gdje uzima utočište u Krišnim lotosovim stopalima i rađa prekrasna cvijeće ljubavnog zanosa prema Bogu. I konačnici zapravo mantra meditacija na početničkim razinama je neka vrsta također mehaničke jogičke prakse koja uključuje u sebi i kako bih te rekao, načela jame i nijame, također i pranajame i darane fokusa i pratyahare uskraćivanja hrane osjetilima jer iziskuje usredotočenost na zvuk mantre i da ništa drugo ne radimo nego to. Ali na višim razinama zapravo maha mantra razotkriva Krišnu, duhovnu realnost Krišne jer se ime Krišna i Krišna ne razlikuju. Što znači da sam proces maha mantra na početku jest proces, ali na zrelijoj razini duhovne spoznaje je to ujedno i cilj. Iz tog razloga Rupa Goswami moli za milijune ušiju i milijune jezika kako bi mogao neprekidno vibrirati zvuk Hare Krishna mantre i kako bi mogao neprekidno slušati zvuk Hare Krishna mantre. Dakle, ta spoznaja da su Krishna i Krishna ime neразличiti je suština zapravo mantra meditacije, što znači da Hare Krishna, Krishna koji je prisutan u mantri, se ne razlikuje od Krishna na oltaru u formi Arča Vigrahe, niti se razlikuje od stvarno Krišne u duhovnoj realnosti. Duhovna realnost je zapravo stanje svjesnosti, to nije geografsko mjesto, već je to stanje duhovne svjesnosti. I ta duhovna svjesnost je u načelu portal kroz koji živo biće ulazi u taj izgubljeni svijet, možemo ga tako nazvati, duhovne realnosti kojem mi svi pripadamo. I stoga kada odete recimo na neka mjesta i vidite duboko posvećene praktikante bhakti joge, onda možete vidjeti da i u njihovoj individualnoj duhovnoj praksi koja se naziva sadhana, oni su skroz unutra i također njihovo djelovanje u ovom svijetu se očituje kao djelovanje u kulturi nesebičnosti. Ljubavi, empatije i suosjećanju prema svim živim bićima. Zato ovo smo čitali ovdje da jogi on jednakim očima vidi i dobronamjernike i zavidne i neprijatelje i prijatelje. Zašto? Zato što shvaćaju da je svako živo biće zapravo djelić Boga. I da djeluje u skladu sa trenutnom svjesnošću u kojoj se nalazi. Zašto neko djeluje zavidno? Zato što si je dopustio preveliki utjecaj odlike strasti i neznanja. I stoga je uvjetovan, ne može drugačije djelovati. Dakle, tu potrebu za zadovoljstvom, za ljubavlju, mora ostvarivati kroz osjetilnu ugodu i stalno vidi prijetnju oko sebe. Stalno je u strahu. Biće mi skraćeno ovo, bit će mi skraćeno ovo. A svi imamo zapravo nezasitnu potrebu za ljubavlju. Ona je gotovo neograničena. I može ju zadovoljiti samo neograničeno živo biće, a to je Bog. Eto, ja bih stao ovdje. Ako ima možda neki komentar ili pitanje. Sljedeći put ćemo pričati o praktičnim metodama primjene tih duhovnih vježbi koje se nazivaju sadhana. I u kontekstu početničkom i u kontekstu naprednom. Ivan, imaš pitanje? Pa nemam sensacije. Ok. Možda neko od vas ko nas prati. Ok. Hvala vam neizmjerno na dragocenom vremenu koje ste odvojili za ovo druženje. Nadam se da vam je bilo korisno. Ako, ja ću sačekati još par sekundi, 10 sekundi. Ako se pojavi neko pitanje, možemo diskutirati. Ako ne, toplo preporučam da možda iskoristite zimske večeri
za čitanje priča o Krišni. Ili ako ste više skloni filozofiranju, može šesto poglavlje Bhagavad Gita koje nije predugačko i možete ga podijeliti na dva, tri dijela pa pročitati. Ja sam odrastao uz čitanje priča. Prije, posebno u zimskim večerima, prije spavanja se čitaju priče. I mislim da u svim kulturama to postoji. Sve te priče zapravo imaju smisao da nas na neki način umire i uvede u neku lijepu realnost i omogući nam lak san. U ovom smislu kada slušamo o Krišnim pričama, ako neko nema knjigu Krišna je izvor sveg zadovoljstva, evo ovo predbožićno vrijeme je pravi trenutak da nabavite tu knjigu. Možemo vam poslati poštom, možete doći do nas. Cijena prava sitnica. Dva toma, znači knjiga u dva dijela, 80 kuna, to je stvarno sve zajedno. Dakle, ne jedna, nego 1,40 kuna. Toplo preporučam da odvojimo svaku večer, barem 15 minuta, to svatko može. Posebno današnje generacije ljudi, pa čak i moje generacije, ne samo mladi, će često na večer proći kroz Facebook, kroz Instagram i tako dalje. Ali možemo probati zamijeniti to čitanjem priče o Krišni. Te priče su zapravo namijenjene tome da upoznamo Krišnu i da postanemo privučeni Krišnom i njegovim prekrasnim odlikama. Ok, hvala vam. Prekidamo ovdje.